Evo, znači, ako možeš reći nešto našim čitateljima o sebi, kako se zoveš, kad si počela karijeru. Evo, znači, moje ime je Sara Renar, gledam u kameru ili tebe? Možeš u meni u kameru. Započela sam, karijeru, započela sam se baviti malo zbiljnije muzikom unatrag jedno 4-5 godina, unatrag 2 godine baš na granici profesionalnog, rekla bi, i sve skupa je kulminiralo sa do sad 2 izdana albuma, Djeca i jesen, od kojeg mi je ovaj zadnji donio 2 nominacije, a potom jedan osvojeni porin, dosta neočekivano, i što mi je dalo vjetar u leđa za daljnji rad. I evo, vrlo ukratko, sad se rukama i nogama borim da mi muzika bude poziv i izvor prihoda, glavni i jedini, da mi bude nešto što mi zaokuplja veći dio dana, i za sad ide. Evo, prvi put sam u Bjeloveru ovdje, moram priznati da mi je super. Doduše, nismo se puno matili od ovog pješačke zone i birtije, ali je ekipa vrhunska, sjajna tehnička podrška, i organizator, i ton majstor, i sve skupa. I eto, neka je takvih trenutaka što više. Evo, odakle si inače i koji ti je bio prvi nastup? Iz Zagreba sam, a prvi nastup mi je bio na Brusošijadi Filozofskog fakulteta, zima 2011. Ja mislim da to bilo. I kako ti se čini nastupat ovdje u Bjelovaru? Jo, divno. Mislim, ja generalno volim ovu varijantu manjih klubova gdje je publika jako blizu, i to je priličan izazov, pogotovo u nekoj varijanti petka i subota navečer, da zadržiš pažnju ljudi, a mislim, naprosto volim nastupat, pa znaš, to mi ispunjava me. Evo, bi li željela predstaviti čitateljima neke skore planove oko albuma i tako? Da, znači, plan je sad vrlo skoro izbaciti video spot za zadnji single sa albuma Jeseni, pjesma se zove Trag, i znači, izbaciti tu stvar kao single i pripadajući spot. Ja mislim da u iduća 3 mjeseca ni bend ni ja nemamo ni jedan slobodan vikend, tako da to su isto razlozi za optimizam. Sviramo okolo na sve strane. I radi se intenzivno na materijalu za treći album, za koji ja mislim da će početkom 2016. ako ne i prije ugledati svjetlo etera. Eto. Ona je zubra u tom noću, plaćem u zdrasna u
Ne možemo